Nakon potresa 29. prosinca prošle godine na Banovinu je odmah pohrlilo mnoštvo dobrih ljudi želeći pomoći unesrećenima. Slike koje su stizale s pogođenog područja bile su dramatične. Čitava Hrvatska se digla na noge. Prikupljena je pomoć i kamioni, kombi i automobili krenuli su prema Petrinji, Glini, Sisku. Jedan od takvih kojem je primarni instinkt bio odmah krenuti u pomoć bio je i 25-godišnji student agronomije Tin Draženović. Uopće nismo razmišljali, mi sad kad smo vidjeli, kad se to pokazalo na vijestima, mi imamo naravno grupu na WhatsAppu koji svi danas, ja sam poslao poruku, idemo, svi idemo, našli smo se za 20 minuta ispred moje kuće i krenuli i to je to. Nakon što su obišli nekoliko mjesta, završili su u Glini. Bilo je nekih intervencija, zato što ipak tamo još nikog, bar dok smo mi došli, nije bilo baš ni organizacije, ni policije, ni vatrogasaca, ni ništa, tako da smo pomagali više ovim starijima koji to ne mogu. I onda smo odlučili otići doma i vratiti se ujutro, pošto je cijelo vrijeme treslo, rasvjete nema, cijelo vrijeme padaju cigle, cijelo vrijeme neki strah od toga da se ne bi drugima nešto dogodilo. Otišli smo doma i organizirano smo ujutro sa ljudima koji su preko društvenih mreža, Facebook, Instagram, koji su isto bili voljni ići tamo, znači od rano jutra, mislim u 7. Skupili smo jedno 5-6 kombija, došlo je sigurno 100 ljudi, tih 5-6 kombija se napunilo i odlučili smo se zaputiti prema Glini. U Glini su se javili Crvenom križu, slagali pakete, razvrstavali robu, razvažali stvari, pomagali kome je potrebno. Isto, moji prijatelji, ja smo većinom gledali opet preko društvenih mreža kad se neko javlja, ne znam, u okolnom selu, pored Gline, kuća ta i ta, nema vode, nema struje, nema ničega i tako smo se po tome nekako orijentirali, navigaciji i išli po tim okolnim mjestima. Osim što su pomagali unesrećenim ljudima, u svom tom stresu nisu zaboravili ni na životinje. I usput naravno da se njih isto ne zaboravi, kad imali smo pseću hranu kojima smo isto po putu kogod smo vidjeli nahranili i dali vode. Inicijativa pojedinaca, grupa, onih koji ne moraju pridonijeti i pomoći, već to žele. I u ovom je tragičnom događaju pokazala kako smo najveći kad je najpotrebnije. Što se tiče svega kaj se loše dogodi u ovoj zemlji, kad je nešto, mi se svi okupimo i zajedno smo i to je stvarno jedna jako lijepa stvar. Poželimo za kraj da ljudskost, plemenitost i zajedništvo zadržimo i kad krize nema. Da ti osjećaji ne budu rezervirani samo za vrijeme kad je najpotrebnije.